U Krapini sklopljeni ugovori o opremanju Doma zdravlja Krapinsko-zagorske županije vrijedni više od 3 milijuna kuna. Počeo je samoborski božićni sajam. Posjetitelje očekuju brojna zabavna događanja. Izabrani su pobjednici natječaja Bajka na dlanu. Pogledajte koje su najbolje fotografije. Vrtićanci vrtića Maslačak pokazali veliko srce. Skupljaju novac za djecu u Africi. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U Krapini su sklopljeni ugovori vrijedni 3,2 milijuna kuna o opremanju Doma zdravlja Krapinsko-zagorske županije s ciljem poboljšanja pristupa primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Sklopljeni su ugovori za 4 grupe predmeta nabave, a novi uređaj i dijagnostičko-terapijska oprema bit će raspoređeni po cijeloj županiji. U Krapini su danas potpisana 4 ugovora o opremanju Doma zdravlja Krapinsko-zagorske županije. Ugovori su potpisani s najpovoljnijim ponuditeljima, i to za nabavu ultrazvuka, digitalnog RTG uređaja, dijagnostičko-terapijske opreme, te stola i stolica za ginekološke preglede. Glavne projektne aktivnosti usmjerene su na manje infrastrukturne radove radi poboljšanja uvjeta u primarnoj zaštiti te nabavu opreme, a oprema se odnosi na opremanje specijalističkih pedijatrijskih ordinacija, RTG kabineta, ambulanta za zdravstvenu zaštitu žena, ambulanta opće odnosno obiteljske medicine, specijalističke ambulante za fizikalnu medicinu te ordinacije dentalne medicine na ukupno više od 20 lokacija. Prva je ova faza nabave vrijedna 3,2 milijuna kuna. Ukupna vrijednost projekta je nešto više od 8,2 milijuna kuna, od kojih Europska unija sufinancira 85%. Ova nova oprema koja će doći će omogućiti na neki način i da rasteretimo opću bolnicu Zabok s jedne strane, a s druge strane ćemo omogućiti našim doktorima u domu zdravlja i našim pacijentima da dobe bržu i bolju dijagnostiku, da imamo i tu manje liste čekanja, a da oni što prije mogu onda doći i do specijaliste koji će nakon toga ih dalje voditi kroz liječenje. Na ovaj se način pacijentima povećava obim pružanja zdravstvenih usluga, kao i kvaliteta zdravstvene zaštite. Nabava nove dijagnostičko-terapijske opreme prvenstveno ide na zadovoljstvo svih naših pacijenata, obzirom da se podiže standard dijagnostike u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, a samim time i liječenje. Projekt provodi Krapinsko-zagorska županija sa svrhom poboljšanja pružanja zdravstvenih usluga svim stanovnicima na području županije, a nova oprema olakšat će rad i zdravstvenim djelatnicima. Projekt bi trebao biti završen do kraja ožujka sljedeće godine. Otvoren je samoborski božićni sajam. Kroz 3 vikenda posjetitelje očekuje bogat program za sve uzraste. Sve će početi urbanom božićnom furkom, a potom slijede tradicionalna proslava Božića te zagrijavanje za dvostruki doček nove godine. Biće tu i djedice u spačekima, degustacije tradicionalnih gastrodelicija te zanimljiva izložba jaslica u prozorima i izlozima. Što su još sve najavili samoborski vilenjaci, pogledajte u prilogu. U snježne paholje započeo je i samoborski božićni sajam. Licitari, suveniri, domaće češnjovke, rakije, likeri i bermet samo su neki od proizvoda koji se mogu naći na centralnom trgu Kralja Tomislava. Proizvodimo bermet, samoborski aperitiv. Zna se da je to autohtoni proizvod samoborskog kraja. To je crno vino, baza pelini i puno još sastojaka. Evo najprije imamo enogastro ponudu u kojoj su znači, neki mesni proizvođači, proizvođači pekari i slastičari. A što se tiče enološke ponude, to imamo ponudu bermeta, kupinovog vina i kuhanog vina. Ovaj vikend rezerviran je za urbani Božić na kojem će se predstaviti Božićna furka, samoborska kreativna scena koja se smjestila u Božićnoj kupoli, a na kojoj će se predstaviti domaći dizajneri. Ovogodišnja tema je iz popularnog crtića Frozen. Furka je manifestacija koju su organizirale žene iz kluba poduzetnice Samobor, koje su prepoznale u Samoboru priliku, u principu nekako mjesto ovoga koje fali. Htjeli su Samoboru prikazati kreativnu scenu, malo urbaniju od onoga što se trenutno nudi.
S urbanog na tradicionalnom. Specifičnost je to ovogodišnjeg Samoborskog božićnog sajma koji je u više navrata spojio staro i novo. Tako će ove godine djedica umjesto u saonicama doći u popularnom spačeku. A tu je i neizostavna domaća tradicionalna gastro ponuda. Biće svega i štrudli i makovnjače, orehnjače i kuglova i pogače i svašta kuruznoga kruha i svašta što je za naše podneblje samoborsko u ovo i hajden kolač. Za najmlađe će biti organizirane brojne radionice, a za badnjak ih očekuje i božićni vlakić. I zato... Dragi ljudi, na ovome svijetu, na ovoj planeti, na ovoj zemlji, ako želite biti na jednom malom, lijepom, prekrasnom adventu, dođite u Samobor. Sinoć je u Mariji Bistrici održana svečanost proglašenja pobjednika fotonatječaja Bajka na dlanu Krapinsko-Zagorske županije. Izabrane su najbolje fotografije u dvije kategorije, jedna s brojem glasova na Facebooku, a o drugom pobjedniku je odlučio stručni žiri. Osnovni motiv natječaja je fotografijom promovirati ljepotu i netaknutost Zagorja kroz svagodišnja doba, a u tu svrhu tiskan je prigodni kalendar sastavljen od fotografija sudionika natječaja. 5 godina, rasli smo u ovih 5 godina u kvaliteti, u broju fotografija, ali ono što posebno veseli, evo iz godine u godinu, ove godine posebno pojavljuju se neka nova lica, neki novi fotografi, neke nove fotografkinje i to zaista govori da smo na pravom putu. Jer nemojmo zaboraviti, Krapinsko-Zagorska županija se na turističkoj karti Republike Hrvatske pozicionirala ove godine kao najbolja destinacija kontinentalnog turizma. Kod nas je samo većinom u Dalmaciji, mi se svi da je to najljepše dio, mislim Dalmacija je svaka čast, ali onda ljudi malo to zanemare da druge regije, ali Zagorje izbilja je bajkovito, ima zbilja puno toga da i turisti snime, ali to će ja mislim s vremenom doći. Na fotonatječaj Bajka na dlanu pristiglo je ukupno 132 fotografije, od kojih je 54 ušlo u uži krug zadovoljivši kriterije natječaja. Ono prvi 10 je baš bilo ono da bi svaka mogla pobijediti, ovo je baš malo nekako, ima nešto bajkovito, ima kompozicija je dobra, kolori su dobri i to je prevagnulo da je prva. Čitatelji portala Zagorje.com glasanje su odabrali čak 2 pobjedničke fotografije Tomice Forko, dok je prosudbena komisija sastavljena od poznatih umjetnika Mari Milin, Stefan Lupino i Dragutin Škreblin, najboljom fotografijom proglasili rad Slavena i Anđel. Nastala je sasvim slučajno dok smo prijatelji i ja išli fotografirati nešto skroz drugo i u biti je nastala je kad smo se već pakirali doma u principu. I onda je mjesec izlazio i to je taj moment koji je meni privukao pažnju i to je to. Ovo je u principu autoportret. U proteklih 5 godina postojanja natječaja vidi se veliki napredak pristiglih radova, ali isto tako bi u bajkovito zagorskih pejzaža trebalo više komponirati ljude, složili su se umjetnici. Odlazak u školu, druženje s vršnjacima, smijeh, igra i radost. Prava su i potrebe djece diljem svijeta. S druge strane, podaci govore da više od 38 milijuna djece u Africi još uvijek ne ide u školu. UNICEF-ov projekt Škole za Afriku radi na smanjenju upravo tog broja. Ove su godine novac odlučili prikupljati i mališani Zaprešićkog dječjeg vrtića Maslačak, koji su za tu prigodu izradili brojne božićne ukrase. Projekt se sastoji od toga da djeca doista upoznaju život te djece tamo, da vide prava djece, koja prava djece su tamo ugrožena i da nekako svojim akcijama, svojim radom, svojim doprinosom pomognu drugima. Želimo pomoći Africi i pogotovo djeci tamo. Nemaju baš puno stvari i mislimo da bi bilo lijepo stvari za napraviti. Jak želite, možete doći tu nešto kupiti da imam još više novca. Dvorac Lužnica sinoć je po 4. put bio osvjetljen samo svjetlom svijeća i svjetiljki. Riječ je o popularnoj manifestaciji pod nazivom Dvorac pod svijećama, kojim su časne sestre dvorac nakratko vratile u stara vremena. Svjetlo stotina svijeća i stare adventske pjesme još su jednom oduševile posjetitelje.
kad smo kod tog svjetla zapravo živjeli i provodili svoje svakidašnje poslove i sve to skupa. A sad kad je došla elektrika, zapravo smo zapazili sve, vidimo, sve nam je osvjetljeno, ali pomalu se gubi onaj jedan smireni, tihi, mirni život. Hvala vam na pozornosti. Do ponedjeljka, lijep pozdrav!